ponosan na otpor koji je bio veći od opasnosti zbog koje je pružen. Prije sati, nešto više, bili smo na groblju poginulih dalmatinskih partizana, dalmatinske, mahom hrvatske mladosti, koja je svoje živote dala za oslobođenje ovoga mjesta i drugih mjesta koja je 10. dalmatinska brigada oslobađala. Osjećao sam neizmjernu čast dok sam nad njihovim grobovima govorio. Ja Srbin u ovoj zemlji.